Dobro jutro. Zovem se Dragana Stupar i učiteljica sam u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Novom Gradu. Juče smo se malo družili, danas nastavljamo druženje. Naučili smo oduzimati brojeve jednocifrene od broja 20. Svašta smo juče ponovili o broju 20, a danas ćemo malo da ponovimo koji su to jednocifreni brojevi. To su brojevi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I juče smo o tome pričali. Danas ćemo malo to da ponovimo i da provježbamo kroz niz zadataka. Evo pogledajte šta je to danas učiteljica za vas pripremila. Onaj prvi zadatak, ono što mi svi volimo još od prvog razreda, to su naši zadačići sa slikom. Evo učiteljica je prvi zadatak pripremila jedan niz kao neke dvije gusjenice. Šta je to učiteljica tu uradila? Znači, pripremila sam 20 kružića. Zatim sam precrtala nešto. Koliko sam kružića precrtala? Precrtala sam 4 kružića. Pogledajmo kako ćemo to da izračunamo. 20 minus 4 jednako je 16. Bravo! Juče smo to lijepo utvrdili da jedna desetica nam ostaje cijela. Ali ovdje je danas učiteljica namjerno nešto uradila. Šta sam to uradila? Nisam ostavila cijelu ni jednu deseticu. Malo sam načela i jednu i drugu. Pogledajmo sljedeću sliču. Ja, ovdje su neke karamelice, bombončići i ostalo. Volim to da ručkam. Da vidimo koliko ih ima. 20. Znači, kesica od 20 bombona. Koliko smo pojeli iz te kesice? Jao, nešto mi se sve... Pojeli smo 7. Bravo, pojeli smo 7 bombona. Nešto nam se slatko jelo. Koliko bombončića je ostalo nepojedenih? 13. Ma to ćemo tamo negdje poslije ručka da se zasladimo. Idemo dalje da vidimo šta smo to. Evo jedan mališa ovdje se zabrano rješava neke zadatke. Da vidimo koje zadatke on to rješava. Izračunaj razliku brojeva 21. Ponovo nam se vraća taj broj magični 20, dvije desetice, pa dvocifren broj, pa paran broj. Ali da vidimo, kaže razlika. Šta ćemo da uradimo kad kažemo razlika? Tako je, mi ćemo da ih oduzmemo. I postavljamo račun. 20 minus 1 jednako je 19. On je to uspješno riješio, a i mi smo. Treći zadatak kaže, najveći broj druge desetice umanji za najmanji paran broj. Ovdje je nešto učiteljica zakamuflirala, nigdje broja nemam. Ali kaže, najveći broj druge desetice, koji je to broj? Juče smo ga ponavljali, a evo i danas. 20, bravo, i to ste odgonetnuli. Umanji, minus, tačno, ide minus. Za najmanji paran broj. Pričala mi učiteljica o parnim brojima 2, 4. A bravo, to je broj 2. I dobili smo naš zadačić. Evo vidite kako možemo da riješimo neke zadatke kada nema brojeva. Idemo dalje da vidimo šta kaže nama četvrti zadatak. Broj 20 umanji za zbir brojeva 5 i 4. Ma šta je to sad učiteljica tamo neka tri broja stavila? Dobro, kaže broj 20. Umanji, dobro. Minus. Zbir brojeva 5 i 4. Šta ja tu trebam sa 5 i 4? Daj da razmislim malo. Zbir. Ma tako je, sabraću ih. I to izgleda ovako. 20 minus u zagradi 5 plus 4. Brojevni izraz gdje imamo i zagrade. A to je jednako 20 minus 9 jednako je... Pa to svi znamo već, 11. I evo ga, tao 11 kao neki pobjednik nam stoji ovdje kao ja sam rješenje tog zadatka. Odlični ste. Idemo dalje. Jao, tu su neki sokići, jagodice, limunčići. To je nešto učiteljica vjerovatno s tim voćem pripremila. Na stolu je 20 čaša soka. 20 čaša, mora da je tu neko društvo veće. U 8 čaša je sok od limuna. A šta ću ako on ne vole svi limun, šta da radi? A u ostalim sok od jagode. Moje društvo, 8 vas će dobiti limun. Koliko će jagodu da pija, šta kovi? Ma ništa, izračunat ću pa da vidim
koliko će njih da popije sok od jagode. Često mi za rođendan pripremamo razne sokove, pa ćemo da vidimo ovdje koliko njih voli jagodu. Sastavljamo zadatak i račun. Računamo. 20, znači 20 je čaša. Dolazi mi moje društvo. Oduzet ću limun, njega znam. Joj, mama, koliko si pripremila za jagodu? Da vidimo. 12, odlično. Ako nekada niste sigurni da je to to, mi smo juče to ponovili, a i danas ćemo reći, pomogne nam ona druga računska operacija, sabiranje. Ajde i to da provjerimo. 12 plus 8, pa jeste, stvarno, to je 20. 8 jedinica imam i ove dvije jedinice, to je 10. I ova desetica, 10 plus 10, 20. I odgovorit ćemo lijepo, u 12 čaša je sok od jagode. Znači, mojih 12 drugara će da popije sok od jagode. Odlično. I ovdje smo došli do dječaka koji nam maše i kaže veselo, šta ja to da uradim za domaći zadatak? Za domaći zadatak on je nama nešto poručio. Osmisli, sastavi i izračunaj zadatak na osnovu brojnog izraza. 20 minus u zagradi 3 plus 2. Imate lijepo da razmislite i da napišete zadačić, a vjerujem da ćete ga uspješno i riješiti. Do sljedećeg susreta, doviđenja. Dobro jutro još jedan put. Evo nas na času srpskog jezika. Danas ćemo da nešto i naučimo, a nešto i ponovimo. Vi ste sa svojom učiteljicom dosta pričali o velikom slovu. Ma kad ga pišemo, šta radimo? Pa kad smo i učili pisana slova, jedan red velikog, jedan red malog. I danas ćemo prvo da ponovimo kad smo ga to naučili, u kojim situacijama ga pišemo, a šta još novo treba da znamo. Evo pogledajmo. Prisjetit ćemo se, znači, neki situacija, ali da kaže i otkrivem učiteljica tajnu. Danas ćemo ga naučiti pisati u imenima naselja. To su sela i gradovi. Prvo ćemo da ponovimo. Veliko slovo. Pročitaj. Marko, Ana, Anel, Sara. Nešto je tu učiteljica uradila. Zaokružila je početno veliko slovo. Zašto? To ćemo da odgonetnemo. Pročitaj Kovačević, Ilić, Marković, Berberović. I tu je nešto učiteljica uradila. Mm-hmm. Zaokružila je veliko početno slovo. Zašto je učiteljica zaokružila? Zato što ste naučili da imena i prezimena ljudi pišemo velikim slovom. Odlično. I evo ovdje je to učiteljica i naglasila. Pogledajmo sljedeći primjer. Danas je lijep dan. Ovdje imamo jednu rečenicu od 4 riječi. Učiteljica je zaokružila također veliko slovo na početku. Zašto? Jer to smo davno naučili da velikim slovom pišemo i početak rečenice. Bravo. Idemo danas da vidimo. Prvo ćemo da vidimo šta je to naselje. Naselje je svako djeco naseljeno mjesto u kojima ljudi žive. Pa, negdje su se ljudi više grupisali, negdje su se ljudi manje grupisali i tako smo dobili veća i manja naselja. Pa ih dijelimo, znači na veća naselja i zovemo ih gradovi i manja naselja zovemo ih sela. Mi smo trenutno u gradu Banja Luka, ali evo, možda nečija baka živi pored Banja Luke u selu Mišin Han. Tako imamo, znači, veća i manja naselja. Evo ih ovdje učiteljica stavila dvije sličice i da vidimo kako sve naselja mogu da se zovu. Mogu li da se zovu Ana, Sara, Miloš? Ma ne mogu. Oni imaju neka druga imena. Evo vidjet ćemo primjere. Primjere za gradove. Prijedor, čuli ste, Trebinje, Bijeljina, Srbac. Nešto je napisano velikim slovom. I sela, Dobrljin, Piskavica, Cerovac.
Ne može učiteljica sve gradove i sva sela da stavi na ovaj ekran, jer trebala nam velika tabla. Mi smo uzeli neke primjere. Šta ste primijetili? Da ih je učiteljica napisala velikim početnim slovom. Svaka riječ u imenima naseljenih mjesta, djeco, piše se velikim početnim slovom. Ali šta radimo tamo kada naselje ima... Evo ovako se zovu. Novi grad, moj grad, evo Banja Luka, Mrkonjić grad. Imamo dvije riječi u imenu njegovom. Ili sela, Donje Vodičevo, Bronzani Majdan, Donja Dragotinja. Šta primjećujemo? U naslovu dvije riječi. I šta je učiteljica tu radila? Oba dvije riječi je napisala velikim početnim slovom. Tako je. Ako u nazivu naselja imamo više riječi, također ih pišemo velikim početnim slovom. Kao evo ime i prezime, dvije riječi, tako i gradovi. I zapamtimo, imena sela i gradova pišemo velikim početnim slovom. To obavezno moramo. I sad ja pitam svoje drugove u razredu, učenike, zašto ih pišemo velikim početnim slovom? A kaže Pavle, učiteljice, normalno da moramo ih pisati velikim početnim slovom, jer tamo žive ljudi, a ljude i naše imena pišemo velikim početnim slovom. Eto kako je moj Pavle, učenik u razredu, lijepo to na neki način sebi našao nešto da poveže pa da to kaže. I da vidimo... Evo jedan primjer. Milanova tetka živi u Doboju. Prvu rečenicu učiteljica napisala sve velikim slovima. Šta sam dolje crvenim naznačila? Početak rečenice i grad Doboj. Evo, pozdrav za sve koji žive u Doboju. Baka Marija živi u selu Mišin Han. Šta ovdje treba sada uradim? Pogledajmo primjer. Baka Marija živi u selu Mišin Han. Početak rečenice normalno crvenim slovom. Baka Marija i Mišin Han. Evo, imamo selo sa dvije riječi. Ljeto sam putovao u Trebinje da posjetim druge Sašu. Otišli smo malo dole južnije i da vidimo kako pišemo. Ljeto sam putovao u Trebinje da posjetim druga Sašu. Evo, ovdje smo i ponovili imena drugova. Za domaći zadatak... Učiteljica je malo vama zaosmislila. Kaže ovako. Prepišu svesku pisanim slovima vodeći računa o velikom slovu. Imate sad da vodite računa o početku rečenice, o imenima i danas nešto još novo, imenima sela i gradova. A tekst je sljedeći. Đorđe i Milica žive u Prijedoru. Idu u školu Petar Kočić. Često putuju u Omarsku. Tamo žive baka Marija i djed Pavle. U Novom gradu živi tetka Mirjana. Nadam se da ćete uspješno ovo odraditi, razmisliti šta treba velikim slovom i da ćete svojoj učiteljici na vrijeme poslati domaći zadatak. Do sljedećeg susreta, doviđenja. Dobro jutro još jedan put. Ma nema ova učiteljica nikako da ode. Družimo se danas na času prirode i društva. Iz prirode i društva mnogo ste učili sa svojom učiteljicom, pa o saobraćaju, pa o školi, pa razne teme porodice ste prošli, pa o vremenu. Šta je sad došlo na red da malo proučimo i da vidimo? Da proučimo mjesto u kojem živimo. Znate, i učiteljica vam se predstavila da živi u mjestu Novi grad. Danas ću vam nešto da kažem o tom mjestu, ali na jedan zanimljiv način. Vi, vjerovatno, koji živite u Trebinju, Banja Luci, Doboju, vi poznajete normalno svoje mjesto bolje nego ja svoje. Ali ja ću vam danas nešto da kažem o svom mjestu, pa da vam nekako približim. Pričat ćemo danas o tome kako je to djeco nekada bilo. A uporedit ćemo sa sadašnjim vremenom. Kad kažemo nekada, mislimo na vrijeme koje je prošlo.
Naprimjer, ljeto sam bio kod bake. Kad sam bio beba, puno sam plakao. Tata me učio da vozim bicikl. Znači, to je nešto što je prošlo. Vratimo se u neko vrijeme koje se neće vratiti. Ali šta je mene interesovalo za današnji rad? Mene je interesovalo, pitala sam se, kakve su nekada bile škole, kuće, automobili, sela, gradovi. I našla sam zanimljive slike i primjere. Evo, pogledajte. Kad je u pitanju učionica, gdje mi svakodnevno učimo i radimo, svoje vrijeme trošimo i stvarajući, pogledajmo prvu sliku. To je neka učionica, spojene klupe, pa stara računaljka. Tabla stoji na nekim nožicama. A danas su to moderne učionice. Pogledajte ovdje, učenici uče preko, koriste laptop u radu, tu su video prezentacije, sasvim nešto drugo. Pogledajmo sljedeće što je interesantno učiteljica našla. I kuće. Kakve su kuće građene? Pa evo, ova jedna stara kuća, prva slika. Djeca, kuće su bile građene od blata, pa su se lijepile trske, pa se krov pravio od drveta. Bile su to stare kuće, ali su bile i pune topline, vjerujte. A ove, evo imamo i primjer malo modernijih kuća. Vrijeme je prošlo, ljudi su savremenili se i koriste druge materijale za izradu kuća. I vjerujem da i u tim kućama ima topline. Idemo dalje. Još sam nekih primjera našla. Evo ga za dječake što sam našla. Oni vole automobile. Pogledajte, prije 100 godina kako se recimo automobil vozio. Pa je mojim učenicima bilo zanimljivo vidjeti točak, ima i ovaj rezervni nešto tu stoji i današnji moderni automobili. Pogledajmo sljedeću. Jao, tu je bilo puno smijeha. Evo recimo nekada kakvo smo biciklo imali, a kakvo danas biciklo vozimo kad izađemo s društvom da se malo provozamo po gradu. Znači, malo se vraćamo u vrijeme koje je prošlo. Tako je djeco vrijeme pokazalo i odrazilo se u našim gradovima i selima. Evo sad ćemo da vidimo o mom mjestu. To mi je nekako bilo posebna draž da istražim moje mjesto kako je bilo nekada i baš sa željom da vam kažem šta sam ja to pronašla. Moje mjesto, Novi Grad, nekada je izgledalo drugačije nego sad. Nije bilo toliko zgrada, ulice nisu bile asfaltirane. Manje je bilo prodavnica i manje automobila, pa to je i moja baka znala da mi priča. Nekada davno ljudi su živjeli više u selima oko našeg grada jer su mogli da drže stoku i žive od onoga što posiju. U starim dokumentima, pazite, ja sam to za vas tražila i da istražim, često se spominju varijante njegovog imena. Kastrum, Novo Kastro, Ujvar, Novi Gradec, Bosanski Novi i Novi Grad. O njegovoj prošlosti svjedoče i razni pisani dokumenti i građevine nastale u to doba. Kad kaže učiteljica građevine, tada mislim na razne spomenike, muzeje, stare neke historijske kuće i vjerujem da ih svako mjesto ima. Šta sam još to pronašla? Evo, ta jedna historijska kućica, građevina, vidimo je dolje na dnu. Kuće su bile manje, ulice uže, ljudi su se drugačije oblačili i fotografije iz tog vremena koje nam svjedoče o prošlosti moga mjesta. Interesantno, evo ovdje ova zadnja slika, tu je sad djeco na tom mjestu pekara, to su učenici kod mene u odjeljenju prepoznali, a to je nekad se prodavalo voće i povrće, zvali ljudi piljarnica. I evo, pogledajte kakva je ta odjeća bila. Šta primjećujemo kod svih ovih fotografija? Nekako su sive, tako je, žućkaste. Znači, u to vrijeme kad su ljudi fotografisali, čak nisu bile ni u boji. A kako to danas izgleda? Pogledajmo. Novi Grad je sada moderan gradić. I zašto kaže učiteljica gradić? Manji je grad. Smješten na obalama rijeka Une i Sane.
Ja vjerujem da ste vi svi čuli za rijeku Unu, a također i Sanu. I par sličica, evo kako to sad izgleda, pa jednom prilikom kad budete sa roditeljima negdje prolazili, putovali, možete da stanete i da prošetate evo centrom grada, to su prve dvije slike i dolje dvije slike su slike koje su snimane iz vazduha da se prikaže kako to izgleda. I evo na ovoj zadnjoj slici naša ljepotica Una koja onako krasi ne samo Novi Grad, nego cijeli dio sjeverozapadne Republike Srpske. Šta vama učiteljica je za danas pripremila? Prvo ćemo da zaključimo, selo i grad ne nastaju odjedno, oni se stalno izgrađuju, ali i tu je neki zadačić, zadatak za samostalni rad, jeste da vi pitate baku i djeda kako je tvoje mjesto bilo nekada, pronađi stare fotografije i donesi ih u školu. Ja vjerujem da ćete se tu malo i namučiti kao učiteljica, jer tih starih fotografija ima malo. Možete jedinu albumu bake i djeda pronaći kad je to u pitanju. Ovdje ćete sada pogledati što su učenici, evo pokazat će vam učiteljica, pripremili i donijeli kod mene u školu. Imamo gore prve četiri fotografije koje nam pokazuju mjesto nekada i imamo dole četiri fotografije, odnosno razglednice, koje pokazuju Novi Grad sada. I baš su oni rekli da je teško učiteljice naći te fotografije. Ne, možete vi naći neke pisane dokumente pa lijepo napisati. Nadam se da vam je putovanje kroz prošlost Novog Grada bilo zanimljivo. Ja sam sigurna da ćete vi pronaći nešto o prošlosti svoga mjesta, donijeti u školu, dati svojoj učiteljici koju sliku i fotografiju i uraditi zajedno jedan lijep razredni pano. Do sljedećeg susreta, doviđenja.